U centru Jadranova pravi automobilski spektakl. Rivu pokraj plaže su umjesto kupača zauzeli sređeni automobili. Njih čak 120 iz svih dijelova Europe. To su sve sređeni auti, spušteni, ono, svako ko želi doći na event se prijavi, pošalje sliku i mi onda biramo auto, naravno ne prihvatimo svakog, i tako da imamo neki nivo i držimo kvalitetu. To je drugo izdanje izložbe automobila pod nazivom Stens Adria. Vlasnici automobila koji su izložili sva vozila dolaze većinom iz Italije, Njemačke, Austrije i Slovenije. Dvije godine se bavim sređivanjem ovog automobila. To mi je i hobi i strast, nešto što me opušta nakon posla. Bio sam na ovakvim manifestacijama diljem Europe. Među brojnim stranim izlagačima automobila našli su se i oni domaći. Koliko ste vremena potrošili za njegovo sređivanje? Pa trajalo je to nekih 4 mjeseca. 4 mjeseca dok smo te neke sitnice malo doradili. Dobro, što mislite o ovoj manifestaciji? Sad imaju i drugi ljudi prilike vidjeti vaš auto. Pa što se tiče same manifestacije, ovo je druga godina i razlike između prve i druge godine, puno se unaprijedio susret u ovoj drugoj godini. A ovi ljudi koji dolaze, oni su zadovoljni, gledaju i mislim ima predivnih auta. Zanimljiv je to događaj kako za sudionike, tako i za turiste. Organizator Matej Marjanović, koji se nedavno vratio živjeti u Hrvatsku i Švicarske, na ideju za organizacijom ovog događaja došao je prošle godine. Idem po tim drugim eventima po cijeloj Europi, znam dosta ljudi. Isto vozim sam takve aute i tako da prošle godine smo sjedili tu u kafiću, ja i gazda, i malo smo pričali i to sam spontano organizirao prošle godine, to u roku mjesec dana. I bilo 80 auta, neočekivano, ja sam mislio onako bez veze 20-30 auta da bude. I tako da to baš bio bum. Zabava se u Jadranovu nastavlja i večeras, kada će svi posjetitelji uživati u glazbi DJ-a, uz naravno nezaobilazne sređene automobile.